Rijeka je u uvodnom susretu drugog kola Max TV prve lige ugostila Istru na prvenstvenoj premijeri na svojoj Rujevici. Regionalni derbi već neko vrijeme ne opravdava taj naziv s obzirom na to da Istra posljednjih sezona nikako ne uspjeva ugroziti Rijeku. Gosti su na Rujevicu stigli s privremenim trenerom Alenom Šušnićem jer je Andrej Panadić podnio ostavku nakon poraza od Osijeka, a Goran Tomić je, novi polski trener, potpisao ugovor na sam dan utakmice. Matija Škek je svojim igračima strogo zabranio razmišljanje o europskom nastupu koji Rijeku sredinom tjedna očekuje u Istanbulu i traži ozbiljnost i u ovom dvoboju. Rijeka je na Istru morala bez Odisea Rošija koji je potpisao za ruski Terek. Puljani su pak bili bez podosta igrača. Nije bilo kažnjeni Gržana i Vukovića, dok je Mitroski bio ozlijeđen. U kadru nije bilo ni stopera Žižića. Riječki nogometaši ozbiljno su shvatili svog stratega i već u trećoj minuti Matej probija desni bok, vraća u sredinu, a Gavranović pogađa gredu. To ne pomogao i gostujući vratar Ivušić koji je u loptu malo skrenuo. Nakon samo dvije minute u petoj već je 1-0. Bio je to udarac iz kuta, Elez je spustio glavom, a Gavranović sa 3 metra samo skrenuo loptu u mrežu za riječko vodstvo. U sedmoj minuti Riječani vode već 2:0. Tomasov je povukao riječki protunapad, proigrao Bezjaka koji u padu gura loptu pokrene moćnog Ivušića. U 18. minuti prvi pokušaj Istre, Mišić je ubacio iz auta, Roc se uspio okrenuti žutu, no tukao je preko vrata. Deset minuta kasnije, u 28. već je 3-0 za Rijeku. Jurkić je pogriješio, pokušao spasiti jednu loptu, Gavranović je proigrao Bezjaka, koji gađa kroz noge Ivušića za svoj drugi pogodak. U 31. minuti nova lijepa akcija Rijeke. Lopta na kraju stiže do Gavranovića koji tuče malo pokraj vrata. U 39. minuti Tomasov nalazi Mateja. Ovaj odigrava povratno za Bezjaka, a Ivušić spriječava hat-trik slovenskog napadača. Gosti su imali prvu prigodu u drugom dijelu, u 49. minuti Jurkić je povukao protunapad, Stepčić proigrao Rocu koji prebacuje Prskala, na lopta odlazi pokraj gola. U 54. minuti Ristovski je uposlio Vešovića koji vraća za Gavranovića i Ivušić je još jednom na mjestu. Minutu kasnije, ipak četvrti pogodak. Bezjak spretno glavom gura u prigodu Gavranovića, koji mirno pogađa za 4-0 i postiže svoj drugi pogodak na utakmici. U 65. minuti počasni gol za momčad iz Pule. Ljubanović je uposlije trojaka koji centrira, a Roce glavom pogađa za smanjenje na 4-1. U 76. minuti novo ubacivanje u kazneni prostor. Vešović je donio loptu Mišiću, čiji udarac Ivušić brani.
u 83. minuti. Još jednom ubacuje Vešović nakon krasnog driblinga. Tomasov glavom pogađa samo vratnicu. Dvije minute prije kraja, Ristovski je uposlio Bezjaka, no slovenski napadač je još jednom zamalo neprecizan. Važni bodovi za Rijeku, uvjerljiva i lagana pobjeda uoči prvog njihovog europskog nastupa koji im slijedi sredinom tjedna. Čestitao bi Rijeci na jednoj odličnoj igri. Na fer i korektnoj igri. Ne mogu ni zamjeriti ni svojim igračima. Stvarno imali se, vidi se znači da su imali trud i želju, ali jednostavno Rijekin uraganski početak i pritisak i malo u minuti, a moram tako reći dva nespretna i nesretna gola koja su uplodila znači onda ovakvom šoku mojih igrača gdje su jednostavno bili drogirani, nisu se snašli. Mislim da smo stvarno dobro ušli u utakmicu, da smo brzo realizirali, još izigrali par šansi. Onako utakmica koja ti daje neku volju, neki motiv, ekipa je pokazala da može igrati, da može igrati u visokom tempu i normalno poslije takvog tempa u prvom prvenu početi malo dolaziti utakmica koja nas čeka.